U zgradi Zagrebačke banke u središtu Varaždina otvorena je izložba mladih umjetnika, pred kojima se, sudeći po nagradama i zanimanju likovne javnosti, već sada nazire sjajna karijera. Rene Bahrah-Krištofić i Valentina Supanc pobjednici su prošlogodišnjeg natječaja Galerije Edzaba, na koji su se prijavila čak 73 mlada umjetnika. Zagrebačka banka postavila je tijekom prošle godine izložbe njihovih radova u svojoj središnjoj zagrebačkoj poslovnici u Paromlinskoj. Radove mladih umjetnika vidjele su tako tisuće ljudi. Sada se i stanovnicima Varaždina pruža prilika da se upoznaju sa najboljim stvaralaštvom na likovnoj sceni budućnosti. Zagrebačka banka tradicionalno je partner vrhunske umjetnosti. Pružajući potporu mladim umjetnicima, ona otvara jedno novo poglavlje društveno odgovornog poslovanja. Natječaj Galerije Edzaba izaziva veliko zanimanje, a izložbe nagrađenih umjetnika, kako je to pokazalo i zagrebačko izdanje izložbi Renea Bahrah-Krištofića i Valentine Supanc, privlače pozornost brojnih posjetitelja. Zagrebačka banka je i ove godine otvorila natječaj za sve umjetnike do 35 godina, a tko je odabran među mnogim talentima saznaćemo početkom lipnja. Pobjednici ovogodišnjeg natječaja također će dobiti priliku za samostalnu izložbu u Bančinom galerijskom prostoru. Do tada vrijedi pogledati izložbu dvoje umjetnika kojima je i Zabina podrška bila prilika za uzlet stvaralaštva i daljnju karijeru. Dobrodošli u galeriju Edzaba u Varaždinu.